Ljetna jutra idealna su za šetnju gradom. Današnje je iskoristio i Tomislav. Međutim, dok uživaju u šetnji, Brođani udišu loš zrak. Po nekim parametrima najlošiji u Europi. Jeste čuli uopće to negdje u medijima? Pa, čuo sam, čak i dosta redovito pratim, pa u biti nisam iznenađen jer znamo da imamo dosta tu onečišćivača, ali žalosno što se tu još uvijek nije dovoljno poduzelo. Nažalost, brojni više na stanje zraka niti ne obraćaju pažnju. Jel pratite to uopće više? Ne. Zašto? Pa ne znam. Nije vas strah za zdravlje? Pa je, kako nije. Pa svakog je strah. Da je strah možda i opravdan, potvrđuju i sljedeći podaci. Naime, Slavonski Brod lani je bio na 6., a pretprošle godine na 3. mjestu najonečišćenijih gradova Europske unije kada je u pitanju onečišćenje zraka lebdećim česticama PM2,5. Ove godine, nažalost, našao se na 1. mjestu od 375 gradova Europske unije po prosječnoj dvogodišnjoj koncentraciji lebdećih čestica. Zaključak je to Europske agencije za okoliš, koja je podatke objavila u travnju ove godine. Je li žalosno što zapravo nitko ništa nije po tom pitanju ni učinio za nas Brođane? Pa je, i zbog nas, i stariji, i mlađi, i djeca, i sviju. Iz tog razloga zamjenica pučke pravobraniteljice Dijana Kesonja zatražila je od Ministarstva gospodarstva i održivog razvoja izvještaj o stanju brodskog zraka i o poduzetim mjerama, kao i od Ravnateljstva Hrvatskog zavoda za javno zdravstvo i Nastavnog zavoda za javno zdravstvo Brodsko-posavske županije. U svom dopisu istaknula je i sljedeće. Molimo i da nas obavestite o načinima informiranja građana o kvaliteti zraka te poduzetom u cilju zaštite zdravlja građana Slavonskog Broda. Možete nam dostaviti i sve druge informacije koje smatrate relevantnima za postojeći problem. Jel uopće pratite to više? Ne pratim ja to. Nije vas strah za zdravlje? Ne. Zašto? Od nečeg se mora umrijeti. ne uzbuđujem se puno zbog toga. Šalu na stranu. Svjesni su Brođani problema, ali su nakon godina čekanja pomalo, kažu, odustali. Čujte, prije možda zrak bio zagađeni, pa to niko nije pratio i opet nije nikoga bilo briga. Mislim da, šta znam, stvarno mi to nije važno. Ja volim biti optimista, pa evo, nadam se da će sve biti u redu. Naravno da se bojimo za zdravlje djece i za nas same, jel? Ali evo, nadam se da će se ta situacija popraviti u nekoj bliskoj budućnosti, nedaleko. Jel? Što se sadašnjosti tiče, utješno je čuti da je kvaliteta zraka danas, ali i u posljednje vrijeme, bila dobra.